Služenjem liturgije i tradicionalnim lomljenjem slavskog kolača, Krsnoslavu Aranđelovdan obilježila je Stara pravoslavna crkva svetih arhangela Mihajla i Gavrila na Sarajevskoj Baščaršiji. Liturgiju je služio dekan Bogoslovskog fakulteta iz Foče Vladislav Topalović. Slavskom obredu u najstarijoj crkvi na ovom prostoru prisustvovali su vjernici iz Sarajeva i u većem broju iz istočnog Sarajeva. Mislim da ono što svjedoči ova crkva svetih arhangela Gavrila i Mihajla je svjedočanstvo postojanja ovog naroda na ovom prostoru. Istočno Sarajevo je novi grad, grad koji je blizu, ali mi ne zaboravljamo svoje korijene i nikad nećemo odustati od njih. Jer onaj ko zaboravi korijene, zaboravio je svoje sadašnje mjesto postojanja i zaboravio je buduće generacije. Divna prilika da se posvjedoči to prisustvo anđela i arhanđela ovdje u svijetu, koji su nam itekako potrebni nama ljudima, da nas čuvaju i štite i vode kroz ovo zemni život. Zaista značajan dan i događaj za staru crkvu i za sve vjerne ljude koji žive ovdje, koji su živjeli ovdje, koji znaju šta je stara crkva. Većina nas je ovdje i odrastala, krštena.